U ovoj vrtlarskoj radionici pokazat ćemo vam kako biljke pripremiti za nadolazeće zimske mjesece. Za početak krenimo s limunskom travom. Ona je vrlo osjetljiva na niske temperature i već na temperaturama ispod 5 stupnjeva ona neće preživjeti. Za razliku od ovog dvogodišnjeg većeg grma, ovaj manji grm koji je ovog proljeća uzgojen iz sjemena već ima male štete od temperature od svega 10 stupnjeva. Kao i većina ukrasnih trava, limunska trava je biljka plitkog korijena i zapravo problem je u cijeloj priči taj da se korijen ošteti prilikom niskih temperatura. Kao što sam već spomenula, ovaj mali je ovog proljeća uzgojen iz sjemena. Međutim, i ovaj veći, na izgled otporniji, također je prije koju godinu isto uzgojen iz sjemena. Međutim, svake zime vadim ga i sadim ovako u tegle i čuvam na zaštićenom mjestu, što je dokaz da je biljka zapravo zdrava i puno, puno kvalitetnija nego da raste u samom tlu. Kao i sve ukrasne trave, i ova limunska traži šišanje kako bi se potaknuo novi rast. Međutim, taj dio ću ostaviti za proljeće. Pelargonije su još jedne biljke koje možete sačuvati za sljedeću sezonu. Međutim, postoje dva načina čuvanja. Pokazat ću vam kako. Ove starije primjerke izvadit ću iz posude. Očistit ću ih od osušenih i oštećenih dijelova i sa korijena skinuti sasvim zemlju. Iako na pelargonijama još uvijek ima cvjetova, oni prve mrazeve neće doživjeti, tako da ćemo ukloniti. Ovako očišćene pelargonije još jednom pregledajte i pospremite u papirnatu vrećicu. Vrećicu pažljivo zatvorite i pospremite na tamno i hladno mjesto. Ovakve male primjerke pelargonije uzgojene iz sjemena ove sezone pospremit ću u teglama iz razloga kako bi im što manje oštetila korijen. Planirate li na ovaj način čuvati pelargonije, najbolje ih je držati u podrumu nad suhom i tamnom mjestu. Ukrasne koprive su same po sebi izuzetno osjetljive na niske temperature. Prvi mrazevi će ih sasvim uništiti. Možete ih za sljedeću sezonu sačuvati tako da odrežete vrhove i razmnožite ih ili u vodi ili u supstratu. Jednostavno upiknite u supstrat. Ovako posađene koprive čuvajte na toplom i svjetlom mjestu do sljedećeg proljeća. Osobno ću ove predivne primjerke sačuvati za sljedeću sezonu i uzgojiti ukrasno stabalce. Osim kvalitetnog supstrata treba će mi još i potporanj. Potporanj ću koristiti kako bi dobila ravninu same stabljike. Ovako sačuvana kopriva tijekom zime izgubit će listove, izgledat poprilično otužno, ali već sljedećeg proljeća ona će pustiti nove grane, nove listove i onda ću s pomoć tehnike bonsaja oblikovati u krošnju, odnosno malo stabalce. Još jedna biljka koju možete sačuvati za sljedeću sezonu je definitivno čili. Jeste li znali da zapravo čili je višegodišnja biljka, a ne jednogodišnja kako inače uzgajamo? Kod presađivanja važno je koristiti istu zemlju u kojoj je čili do sada rastao, samo zato kako se ne bi remetio rast same biljke, odnosno njeni uvjeti. Evo, ove biljke selim u zatvoren prostor zaštićen od hladnoće i mraza, a vama savjetujem da zaštitite svoje biljke i pripremite ih za naredne zimske mjesece.